Uz vatromet i u Murskom Središću, Republika Hrvatska je 1. srpnja 2013. godine postala članicom Europske unije s našim gradićem kao svojim sjevernim vratima. Iste su godine održani lokalni izbori na kojima je koalicija HDZ, HDS, HSLS, HNS nastavila služiti građanima, a Josipa Dobranića je kao gradonačelnik naslijedio Dražen Srpak. U hrvatskom se javnom prostoru u posljednje vrijeme često čuje da od Europske unije nismo dobili ništa. Na primjeru Murskog Središća vidjet ćemo da se lice našega grada značajno promijenilo u jednom desetljeću i da su realizirani projekti koji su dugo priželjkivani. Preduvjet svih rezultata koje smo postigli je dobar i predan rad, prožet upornošću i znanjem u sinergiji sa državnom i županijskom vlašću. Ipak, bez dostupnih mehanizama EU fondova, a riječ je o ogromnoj količini novaca kojeg je osigurala Vlada Republike Hrvatske, mnoge stvari bi jednostavno bile neizvedive. Oku najmanje vidljiv, a možda najvažniji segment ostvaren u posljednjih desetak godina jest podizanje ekološkog standarda. Odlagalište otpada Hrastinka nekada je gorjelo na dnevnoj razini. Zahvaljujući fondovima Europske unije, ekološka bomba pretvorena je u divan park, a smeće se u Murskom Središću odvaja po najvišim standardima. Kako bi upravljao ekološkom sudbinom ovoga prostora, grad Mursko Središće otkupio je komunalno poduzeće Murs Ekom. Od tada vrijednost mu je učetverostručena, a upravo putem europskih fondova nabavljena su nova komunalna vozila i izgrađena kompostana, čime je ekološki standard dodatno podignut. Najveći je iskorak ipak napravljen u području otpadnih voda. Koliko je god nespretan i za građane mukotrpan bio projekt aglomeracije s pročistačem voda, njime se trajno rješava pitanje otpadnih voda i osigurava čist okoliš za generacije koje dolaze. O tome se sanjarilo desetljećima, no sredstva nikada ni izdaleka nisu bila dovoljna. Za ovakav projekt trebalo bi 10 i više temeljnih proračuna grada Mursko Središće, što znači da bi trebala desetljeće da se realizira, a ovako je, sredstvima Europske unije, ostvaren za svega nekoliko godina. Osim realizacije infrastrukturnih radova, važno je i podizanje svijesti o važnosti suživota s prirodom. Važnu ulogu pritom ima šetnica Svete Barbare, koja serijončare i brojne ljude okolnih naselja, županija i država svakodnevno privlači u prirodu. Produžena je do Svetog Martina na Muri, te je uređeno izgledište Skela Fusek, a ubrzo će to biti i u drugom smjeru, sve do Poturna. Doživljavajući ljepotu krajobraza uz našu Muru, svjesni smo i potrebe da ga očuvamo. O krajobrazu uz rijeku Muru govori interpretacijski centar Med dvemi vodami, kojim upravlja Međimurska priroda i koji je uređen uz sufinanciranje fondova Europske unije. To je također važan segment edukacije o nužnosti očuvanja naše prirode. Sveobuhvatnost našeg grada promicali smo kroz vrijednosti solidarnosti i međusobnog uvažavanja. Vodili smo politiku koja je uključivala i uravnotežila sva naša naselja, ušla je u svaki dom, ušla je kod svakog našeg čovjeka. Sve ovo što radimo danas, sve ovo što vidimo, sve je to razlogom rada, sve je to razlogom da ovaj naš grad izgleda na način kako izgleda. Sve ove infrastrukturni projekti koje radimo, ekologija, aglomeracija, komunalno poduzeće, sve to u cilju da naš grad izgleda bolje, učinkovitije, da bude čim bliži našim ljudima. Projektom aglomeracije nanovo su asfaltirane sve ulice obuhvaćene projektom. Asfaltirana je i najstarija ulica u gradu, ulica Matije Gupca, a još prije nekoliko godina i ulica Antuna Mihanovića. One koje nisu, novi sloj asfalta dobit će u dogledno vrijeme. Višegodišnja potreba su i pješačko-biciklističke staze do okolnih naselja i grada Čakovca. Do Peklenice je staza napravljena, prema Hlapičini će biti iduće godine, a projekt pješačko-biciklističke staze između Murskog Središća i Čakovca već se počeo provoditi. Zahvaljujući fondovima Europske unije, izgrađena je nova gospodarska zona u kojoj su sve čestice prodane, a proizvodne hale izgrađene. Jedan od najvećih projekata kojima je prijavitelj grad Mursko Središće je projekt širokopojasnog interneta za cijelo Gornje Međimurje, ukupne vrijednosti 10 milijuna eura. Digitalno doba u kojem živimo zahtjeva visoku brzinu interneta, a najveći će dio kućanstava ovim projektom dobiti brzinu od 100 megabita u sekundi.
U Murskom Središću je promijenjena i javna rasvjeta, koja je sada modernija, štedljivija i prilagođena suvremenim ekološkim standardima. Opremljena su i sva vatrogasna društva, uređeni njihovi prostori. Vatrogasci i dobrovoljci okupljeni su u najstarijoj udruzi na području grada, a uz zaštitu od požara pomažu i djeluju na mnogim životnim poljima. Ulaskom u Europsku uniju, znači gdje koje ovih dana obilježavamo 10. godišnjicu, Republika Hrvatska, a posebno naš grad Mursko Središće, dobio je mnogo u tom kratkom periodu. Znači, puno toga je došlo do izmjena, promjena u gospodarskom, infrastrukturnom smislu na području grada. Gradski vrtić Maslačak kao predškolska ustanova ujedno je jedina ustanova na području Murskog Središća kojom upravlja grad. Za vrtić su uspješno prijavljena i odobrena čak 4 projekta financirana iz europskih fondova. Prvim je izgrađen suvremeni dječji vrtić vrijedan više od 10 milijuna kuna. Naši su mališani tako preselili iz neadekvatne školske zgrade izgrađene 1926. godine, danas primjereno smještene i funkcionalne gradske uprave. Osim što je djeci omogućena vrhunska infrastruktura, kroz 2 projekta, Svi u vrtić i Vrtić za sve, pružen im je i nadstandard predškolskog odgoja i to po jednoj od nižih cijena u županiji. Nije to sve. Ubrzo će krenuti i dogradnja dječjeg vrtića za još 4 skupine, čime će se trajno osigurati vrhunski uvjeti. Od stare zgrade koja je već desetljećima predstavljala problem kod predškolskog odgoja najmlađih, u 10 godina Europske unije došli smo do izgradnje vrtića i odobrenih sredstava za dogradnju. Sa županijom smo aktivno uključeni u rješavanje pitanja dogradnje škole. Želimo da našoj djeci bude dostupno vrhunsko osnovnoškolsko obrazovanje, a da uvjeti rada u školi budu primjereni i pogodni za kvalitetan rad. Što se tiče mog iskustva sa vrtićem, samo pohvale na adekvatan rad tijeka u vrtiću i sve osoblje vezano uz vrtić, te na samu organizaciju vrtića. Sve pohvale i topla preporuka za ovaj divan vrtić koji pruža toplinu, sigurnost i mir našoj djeci. U proteklih 10 godina zaživjela su i 2 proračunska korisnika iz područja kulture. Prvi je gradska knjižnica koja je u nove prostore uselila 2016. a drugi je Centar za kulturu Rudar, kompletno obnovljen i adaptiran na spomendan Svete Barbare 2017. te pretvoren u ustanovu 2019. godine. Nakon što su desetljećima bili bez prostora za kazalište, koncert ili film, građani Murskog Središća u redovitom programu mogu uživati u svemu od navedenog, a Mursko Središće postalo je i dom za 2 kazališna festivala. Svoj povremeni kulturni program mogu organizirati i ostala naselja, jer su društveni domovi u Peklenici, Križevcu, Hlapićini i Štrukovcu uređeni i adaptirani. Kulturni standard podizan je i projektima iz europskih fondova. Projektom Cross Cultural Toolkit smo s prijateljima iz Lentija građanima priuštili pregršt vrhunskog besplatnog sadržaja, dok su radionice za ranjive skupine organizirane kroz Centar radosti. U sustav ekomuzeja Međimurje Malo ušla su i 2 naša turistička proizvoda, Spomen dom rudarstva Cimper i Spomen park Naftaštva. Ostvareni putem projekta prekogranične suradnje Energy Tour, postali su vrlo posjećena lokacija na koju dolaze brojne turističke grupe. Iako nam je razvoj turizma važan, vrijedi spomenuti da su ovo prvenstveno spomenici našim junacima, na čijim su leđima izgrađeni naš grad i okolna naselja. Kulturni život našega grada u proteklih 10 godina vrlo je aktivan. Kvaliteta kulturnih sadržaja porasla je otvaranjem Centra za kulturu kojeg jako uspješno s puno ljubavi i entuzijazma vodi naš ravnatelj centra, gospodin Zoran Turk. Sportska je infrastruktura izgrađivana u proteklih 10 godina. Lokalni trećeligaš NK Rudar danas ima tribine kakve bi poželjeli imati i klubovi u višem natjecateljskom rangu. Grad Mursko Središće podjednako razvija sva naselja, pa su i svi stadioni lokalnih klubova modernizirani i opremani kroz proteklo razdoblje.
prva zatvorena sportska dvorana, Sokolski dom, izgrađen 1933. odmah je po povratu u vlasništvo grada apliciran na mjeru 741 i projekt je odobren. To znači da će naše brojne sportske udruge ubrzo dobiti dodatni prostor za djelovježbu, a dvorana će povremeno služiti i za izložbe. Biće ono što je i nekad bio, centar društvenog, kulturnog i sportskog života grada. Na šetnici Svete Barbare postavljeno je street workout igralište, a u Peklenici igralište na otvorenom. Obnovljena su vanjska igrališta kod osnovne škole u Murskom Središću, a sportski kompleks koji se proteže sve od Sokolskog doma do ribnjaka za Lešće izgleda impresivno, posebno iz razloga što je i na ribnjaku izgrađen jedan od najljepših ribičkih domova. Uvijek mislimo i na najmlađe, pa je svaki kutak na području grada ispunjen dječjim igralištima, od kojih su najljepša također financirana europskim sredstvima, rudarsko igralište kod Etno kuće i dječje igralište kod Međimurske prirode. U udrugama se puno više ulaže. Na sportskim borilištima također, posebno na nogometnom igralištu, gdje se infrastruktura bitno i značajno pojačala. Tu ide velika zahvala i gradu, bez kojega to ne bilo moguće. Bez obzira na sav taj priliv novaca, bez našeg gradonačelnika Dražena Srpaka, ja mislim da to ne bi izvedilo u takvom slučaju. Investicijama financiranim iz europskih sredstava pomaže se vrtićku djecu, osnovce, srednjoškolce, studente, umirovljenike, mlade obitelji, mlade koji ostvaraju prvu nekretninu, ranjive skupine, djecu s poteškoćama i posebno važno, ta pomoć svake godine raste. Demografski pokazatelji posljednjeg popisa stanovništva iz 2021. mnogo su bolji nego u drugim sredinama, a zahvaljujući socijalnim mjerama, umirovljenici imaju ljepši Uskrs i Božić, djeci je omogućen odlazak na maturalno putovanje, a studenti svoje studentske dane provode financijski bezbrižno, kako bi i trebali. U nekoliko se faza provodio projekt Zaželi, kojim je, zahvaljujući sredstvima Europske unije, potrebitim građanima s područja Murskog Središća omogućena skrb, a nemali je broj žena iz kategorije teško zapošljivih zaposlen na projektu. Život naših građana olakšan je radom brojnih službi smještenih u Murskom Središću, a za zdravstvenu dobrobit brine i ispostava hitne pomoći. Grad Mursko Središće je prijavio i prijavljuje brojne projekte. Tu je veliki turistički projekt kandidiran u Nacionalni program oporavka i otpornosti, kroz koji bi se trebao izgraditi planinarski dom, pomoćno nogometno igralište, stijena za penjanje i boćalište. Tu su čak 4 projekta prekogranične suradnje kroz koje bi se trebala izgraditi tržnica, dovršiti etno kuća, dodatno opremiti vatrogasna društva i nadograditi sustav zaštite od komaraca. Već na jesen će se prijavljivati projekti u suradnji s Mađarima, a budno se prate i svi novi pozivi. Želimo nadograditi našu turističku ponudu interpretacijskim centrom industrijske baštine, te na projektne pozive prijaviti Majur u Štrukovcu i zgradu stare škole u Hlapićini. Prijavit će se projekt energetske obnove sportske dvorane, a u planu je izgradnja sportskog parka s atletskom stazom. Most i zaobilaznica su, unatoč Schengenu, projekti od kojih ne odustajemo. U sustav aglomeracije uključit ćemo i preostala naselja, Štrukovec i Križovec. Gospodarska zona koja je popunjena proširit će se prema Peklenici. Otvorit ćemo nove ulice i poticati izgradnju stambenih zgrada. Želja je pješarsko-biciklističkom stazom spojiti i Lendavu, te na taj način još više iskoristiti dobrobiti ulaska u šengenski prostor. Također, potpunim micanjem granice, centar grada će poprimiti nove vizure. I mimo europskih sredstava ulažemo u vjerske zajednice i vjerske objekte, kako u Murskom Središću, tako i u svim ostalim naseljima. Isto vrijedi i za groblja i grobne kuće. Dobro surađujemo s okolnim općinama kroz zajedničko komunalno poduzeće, objedinjenu turističku zajednicu, kroz hitnu pomoć i organizirano vađenje krvi u Murskom Središću, te u mnogim drugim aspektima koji život u gradu čine ugodnijim i sigurnijim. Odavno smo prestali biti grad slučaj, a u mnogo čemu postali smo grad primjer. U našem gradu danas vlada zajedništvo i tolerancija. Razumijevanje je postalo naša svakodnevnica. Rezultat svega je sve prikazano u filmu. Znamo kuda idemo, znamo što želimo i dokazano znamo to i ostvariti.